U zdravo i dobrodošli na, koji je ovo, predposljednji čas, jel? Dok završimo sa junior školovanjem, SEO junior, junior SEO školovanje. Da, sad krenemo s tim. Je li iko napisao šta je KPI? Dakle, KPI, Key Performance Index, e, ili ti ga, indikator, e, koji pokazuje, koji mi sami sebi ili firma za koju radimo postavlja kao mjerilo. Mjerilo uspjeha da li smo nešto dobro uradili ili nismo baš dobro uradili. E, prije toga, ja sam vama rekao da ću vam pojasniti ponovo e, na drugi način statističku signifikantnost ili relevantnost. E, I vi to malo prije smo nešto čatali i on isto onaj e, nije pročitao Wikipedia članak o statističkoj signifikantnosti jer je dosadan, ružan je i tako dalje. Sve je to u redu, ali e, trebamo se u to upustiti. Dakle, KPI, evo sad da predstavimo jedan projekat, pa da vi meni kažete po čemu bi vi mjerili uspjeh ovog projekta. Upravo taj projekat na kojem trenutno radimo je VR All Art. Mi smo svi umjetnost, ili ti ga virtual reality all art. Vjerovali ili ne, ova firma, vidite, dolazi iz... Dolazi iz Švicarske, a zapravo se operativa dešava u Beogradu. Ono što je interesantno, opet imam neku muhu. Kako uvijek dođe muha kad imamo čast? To je neverovatno, ali nije više ona velika. VR, all art platforma, zapravo kao jedina trenutno na svijetu nudi mogućnost da putem web aplikacije napravite virtualnu izložbu. Što znači da je to izložba koju možemo gledati kroz browser u 3D-u. Moram vam objasniti biznis model da bi vi i meni mogli reći šta je KPI. Možda bude i anketica vjerano za KPI. Dakle, oni su jedini koji nude mogućnost da putem web browsera Napraviš izložbu koja će biti virtualna izložba, dakle u brauzeru 3D prostor koji se možeš kretati. Sad ćemo pokazati kako to funkcioniše i da istovremeno to bude virtual reality izložba kad stavite naučale virtual reality da možete da uživate u tome, da hodate. E, da ne bi sad ulazio u detalje, samo vam pokazem koliko su, u, vidite znam napamet ovaj video, samo ako se hoće otvoriti. Koliko je precizno taj, vidite ovo, vidite li to, koliko se dobro na tom virtual reality vidi slika, znači vidite konture na slici kao da uživo gledate. Ja kad sam to isprobao uživo kod njih u kancelariji, ja sam odvalio da je to tako dobro, znači nije to samo ono fotografija slike, nego je to zaista jedan 3D sken u kojem možeš uživati i tako dalje. Da još vidite evo kako se šeće kroz muzeje, znači možete hodati kroz muzeje i tako dalje. I imamo naravno dvije ciljne skupine. E, imamo dvije ciljne skupine, ima razni izložbi i razni prostorija kroz koji hodamo i tako dalje. Imaju dvije skupine. Prva skupina su ljudi koji žele da to gledaju, umjetnost u tome, jel? Drugi su oni koji žele da prave to. I zato stranica ima dvije ciljne skupine, kao što vidite, explore i create. Znači, ljudi koji žele istraživati, ljudi koji žele kreirati. I uh, ovdje imamo uh, kad kliknemo na explore možemo vidi vidimo četiri neke feature izložbe koje možemo pogledati, uskoro ćemo pogledati ispod piše šta ti je potrebno da gledaš, u suštini ništa osim web pregledača i imamo te vijesti, imamo objašnjenja neka o nama, širom svijeta išli na razne sajmove i tako dalje. Pa možete malo sa sve strane pogledati kako je urađeno, Nije još skroz do kraja završeno jer stalno neke nove stvari izbacujemo kao recimo ovaj landing page za gdje su izlistane sve egzibicije, to je staro dva dana, tako da tu može biti mnogo, mnogo grešaka, ali u suštini e, na to se svodi i kad kažemo create, e, imamo e, četiri vrste klijenata. Umjetnici koji žele da naprave svoju sopstvenu izložbu, galerije, to su privatna preduzeća uglavnom koja rade izložbe privatne svoje, muzeji, to su državne institucije uglavnom koje rade izložbe i kolekcionari koji skupljaju skupa dijela i žele na prvi izložbu. Mamo znači četiri vrste klijenata. Jer ja govorimo o KPI-u, nemojte sad misliti da ja vama predstavljam VR All Art kao projekat, to nije zanimljivo u smislu vama, kao vama da nešto naučite. Zanimljivo je kada bi oni bili vaš klijent, kako biste vi definisali KPI. Znači sad ja vama pravim uvod u ovaj projekat da iznađete zajedno sa mnom da kažete po čemu bi vi mjerili seo uspjeh ove stranice. Znači, nas samo to interesuje i tako dalje. Pita neko da li se plaća gledanje izložbe, ne plaća. I kad odemo dakle na galerije sada, imamo onaj upustvo. Šta, šta nam koristi, kako se radi, šta još može, i tako dalje i možeš poslati zahtjev da uradiš to. Ovo je sad za galerije, vidjeli ste ovaj zahtjev. Idemo nazad. Zašto neće nazad? Hoće. Um, create. Galerije. Hajmo muzej. Sad je ovo za muzeje. Sličan je landing page, li Vi pregledajte pa recite mi jel, duplicate content, kad budete imali vremena i žele da ljudi prave. I vidite, ako si muzej, otvori ti se open call, vezano za ovu trenutnu situaciju gdje kaže da besplatno mogu napraviti izložbu. Znači imamo besplatnu izložbu imamo kod ovih um, galerija nije besplatno i za kolekcionare još nije spremno, a artisti mogu samo putem posrednika. Dakle, imamo tu stvar, znači ljudi, institucije koje žele da naprave izložbe i oni koji žele da gledaju samo. Evo mi ćemo sad otvoriti neku od ovih, kažeš ovdje kakav imaš hardware, nemam nikakav, e, unesi e-mail, evo uneo, kaže moram potvrditi e-mail da bi onaj, proradila izložba, da vidimo će li doći ta, hoće, evo ga, nije ovo Ivan, hajmo, hajmo dalje, D -d -d -d. moramo sad da dođe e-mail i onda možemo gledati. Da ja ne bi sad čekao da dođe e-mail, ja ću otvoriti onaj svoj browser drugi. I u njemu vam pokazati, zato što ne čekam se taj email. E vidite sad, VR, roll art. evo ga, idemo na explore, pa galerije. I vidite, već sam registrovan, on mene skontao i učitava se ovo, samo da vam pokažem. Downloaduje neke setove, nešto pokreće i kaže pogledaj izložbu. I evo ja sad mogu da hodam ovdje po izložbi. Jes tako, mene ovaj posluša, evo ga. Znači možemo hodati, evo, možemo se okretati, priđemo nečemu i možemo saznati više o tom dijelu, evo u ovom dijelu. I možemo skroz se približiti da vidimo zaista kako to izgleda ima, možemo i u WC otići u galeriji. <laughs> dakle, zezam se, naravno, evo i neka kutija. Ovo je sad neka kao garažna izložba Ivane Ivković, koja je neki alternativni, ne znam, ne bih komentarisao umjetnost, u ovom trenutku ubit će me ekipa iz VR All e, Ima divni umjetnika, interesantni, ima neki koje manje razumijem, e, ali uglavnom to je to. E, vratimo se sad opet na KPI-eve da vidimo dakle šta imamo od toga. Znači imamo te stvari, imamo da ljudi pogledaju izložbu i imamo ljudi da kreiraju izložbu. Dodatno imamo newsletter na koje se ljudi mogu unijeti. E, sada, rekli smo u Create, imamo besplatne izložbe i izložbe koje se plaćaju. Sa e, strane korisnika imamo samo besplatne, e, besplatne korisnike koji će ih besplatno gledati. Sada e ima što kaže, KPI 1, broj registracija za early access. Dobro, KPI 2, broj registracija za free exhibition. Dobro, to je sa ovih, sa klijent strane. Šta bi još, kao ultimativni, znači dajte im samo jedan. KPI samo profit. Dobro, e, kada nastaje profit? Znači, ovdje kad kažemo, ok, gdje se ovdje uzima lova, profit ovdje je vrlo jednostavan, zato što se plaća, kad kreiraš izložbu, plaća se mjesečno da ostaje ta izložba. Znači, kreirane izložbe je besplatno ili se plaća u slučaju galerija, ali mjesečno se plaća određen iznos, tako da je to čisti profit. S druge strane, od korisnika trenutno nema neke koristi, ali u budućnosti možda neke izložbe ne budu baš besplatne. Jel? Dakle, e, imamo ovdje nekoliko KPI-eva unutar strance, a koji bi bio SEO KPI? SEO KPI bi opet ovdje bio, znači, ono, pošto je stalno isto, pošto je stalno isto, oni koji se registruju. Dakle, imamo broj registracija od strane korisnika i kasnije broj ljudi, broj korisnika koji su e, platili za izložbu koje budu plaćene. Dobro. Kako oni dolaze na strancu, ti koji žele da gledaju, oni uglavnom dolaze preko e, google tražeći VR exhibitions. Znači, to je ključna riječ preko koje oni ulaze, ili virtual exhibitions, ili tako dalje. Znači, preko Google imamo prvi KPI koji ima smisla, jeste sa korisničke strane broj registracija. Pošto trenutno ništa ne plaćaju, imamo samo broj registracija, to je s jedne strane. S druge strane, imamo korisni, ovi koji kreiraju izložbe, tu imamo, dakle, broj kreir, broj registracija, broj kreiranih na kraju izložbi stvarno i broj plaćenih kreiranih izložbi. To je recimo ako hoćeš da imaš neku custom, custom, prostoriju, a ne neku predefinisanu. Mi to zovemo space. Ako imaš, koristiš gotov space, onda je besplatno. Ako koristiš custom space, onda platiš da ti napravimo taj custom space. Nebitno kako si kreirao, besplatno ili plaćeno, ti moraš mjesečno plaćati fee da ti od, održava se ta izložba da bude online. Dakle, novčano gledano, uvijek isto, samo gledamo koliko imamo e, registrovanih sa testa, koliko imamo izložbi na kraju krajeva. Jer se po svakoj izložbi plaća. Dakle, moramo za svaki projekat ući maksimalno. Namjerno sam stavio sad ovo da ne bude tako jednostavno kao profit ili promet. Jer ovdje u suštini ti kao SEO ne moraš ni znat koliko košta, koliko plaćaju mjesečno. Bitno je da vidiš koliko imaš e, kreiranih izložbi koje su ostale duže od mjesec dana, jer nakon mjesec dana se plaća. I sad imamo tu stvar. Dakle, tu mjerimo okay, SEO uspjeh na osnovu toga koliko se ljudi s jedne strane registrovalo da gleda, s druge strane koliko su ljudi registrovali da kreira izložbu, pa onda koliko je njih kreiralo izložbu, pa koliko je njih ostalo nakon toga kad je postalo plaćeno. I imamo onda još bitnu stvar koju ste zaboravili, a to je Customer Lifetime Value, znači vrijednost korisnika, kupca, tokom boravište na, na to, e, tokom e, korištenja naše stranci. Dakle, Bitno je znati preko koje ključne riječi su došle galerije koje su napravili plaćenu izložbu i ostali s nama 3 do 4 godine i kreirali još mnoge druge izložbe i koja je vrijednost toga što su oni kreirali. Je tako? Nije isto da kad se neko registruje, napravi besplatnu izložbu i nakon mjesec dana ugasi izložbu kad treba plaćati. To je jasno. Druga stvar, oni koji dođu, registruju se, naprave izložbu i ostanu godinu dana ili pola godine. Ili recimo samo tokom korone drže virtualne izložbe, kad to prođe oni ugase. Nisu isti kao oni koji su na kraju kupili uh, tu komplet izložbu, sve sa svim fičerima i ostali sa nama nekoliko godina i kreirali stavno nove izložbe. Ali u ovom trenutku sada, kada je projekat pokrenut, ugledo svijet interneta i sad se to širi svijetom, pišu ljudi PR članke o VR all artu, to je senzacija, ne znaju, sad muzeji znaju šta, kako će iskoristiti svoje vrijeme dok su zatvoreni i tako dalje. Ako nekoga znate da radi u muzeju ili galeriji ili šta već, slobodno recite za VR all art, nek se prijavi i nek pomogne svojoj instituciji da makar na internetu imaju posjetioce kad već uživo ne može trenutno. E, znači u ovom sad momentu, KPI po kojem se da mjer SEO jeste, a boga mi i Edwards, s kojim možemo testirati te keyworde, jeli, jeste broj registracija korisnika i broj registracija institucija. To nam je trenutno KPI od kojeg imamo najviše koristi. Kasnije kad budemo imali novčane iznose, gledat ćemo i CLV, Customer Lifetime Value, uz uz dodatno uz to. Ali već znamo ukoliko mi napunimo puno registracija i je s jedne i s druge strane da smo uradili odličan posao po tom pitanju. E, dakle, moramo svaki projekat shvatiti kako mi možemo. Na kraju, naravno, i, i, i gazdi e, VR All je bitno koliko su na kraju zaradili, koliko je od tih korisnika koji su kreirali izložbu na kraju ostalo da koristi plaćenu izložbu. To je jasno kod da je to njima bitno, ali trenutno sad je bitan broj registracija šta uspijeva, šta uopšte uh, uh, uradi taj keć, šta, šta i primami, šta i uspije zadržati, da kreiraju zaista da odrade e, narudžbu, to jest da odrade izložbu e, sa SEO aspekta. Koji je to keyword, preko čega su došli i e, na kraju preko koje keyworda su zaista konvertovali. Još interesantnije je vidjeti da i korisnici i uživaoci, znači i, i galerije i muzeji i e, gledaoci, posjetioci, imaju slične keywordove koje traži. Pazite, mi smo imali onu podjelu na informativne kverije, na transakcionalne i navigacijone, pa smo imali mix. A sad shvatite da ima, da i klijent i, i, i gledaoc imaju oba dvoje tu zajedničke keyworde preko kojih dolaze na stranicu i mi moramo napisati title i meta description, koji će svima, jeli, jednoj i drugoj ciljnoj grupi odgovarati kada vide. Čak imamo landing page-eve na koje slijeću, na koji dolaze i klijenti i korisnici i moramo nekako to upakovati da važi i za jedne i za druge. To je jako ono zeznut posao. Treća stvar koja je zanimljiva ako budete kasnije malo analizirali ovu stranicu, vidjet ćete da ova stranca je napravljena u onome o čemu vi još ništa ne znate, a to je takozvani PVA. I možete vidjeti kako izgleda source kod takve jedne stranice i zašto sam ja govorio da time se vi ne trebate baviti i kako je to drugačiji par opanaka nego sve ostalo što ste do sad vidjeli. Kad pokrenete Google Speed Test, vidjet ćete isto da je SEO i određene stvari skoro zakucano na 100, samo brzina je na 25 ili ovako nešto. Zašto? Zato što, kao što sam rekao, kod PVA aplikacija prvo se učitava aplikacija, jedno 10-12 sekundi i onda bude super brza. Sad ovdje gdje god kliknete, to se učitava, znači u milisekundama, vidite. To je znači klik, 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 sve radi. Samo prvo učitavanje zna potrajati. Vidite kako je smut i tako dalje. Dizajnerski, još jednom komplement e, ekipi VR All Arta, ovo je u segmentu umjetnosti, ovo čime se oni bave, znači vrhunski dizajn. Ako želite nekom dizajneru e, da pokažete lijep primjer, možete mu ovo pokazati, ovo je zaista oduševljenje kako je dobro urađeno i da vidite, kako reaguju i klijenti i uživaoci virtualne umjetnosti i obične umjetnosti kada ugledaju ovaj sajt. Stvarno je ekstra stvar. Imamo jednu posebnost, vidite ovo ima ovaj switch, ovo switch dugme. Vidite da se mijenja sadržaj na osnovu toga što kažeš kosi, a u HTML-u je to jedna te ista stranca. Sad vi pitate mene, pa ima li smisla, ti si rekao da mi ne krijemo sadržaj. Ovo nije skrivanje sadržaja, i niti je ovo hidden neki đavo, negdje drugačije je napravljeno i u HTML source kodu stoji i jedna i druga varijanta. I naravno da idemo s tim. E sad, pošto je mlad projekat, mi ćemo u SEMrush, na ovaj account koji imam, koji je prazan, ukucati e, VR All Art kao projekat da e, s njime se pozabavimo. Dakle, nas ovdje interesuje prije svega u Google Analyticsu da su naštimani golovi, koliko imamo registracija obični, a koliko imamo zahtjeva za izložbe i da po tome se mjerimo i da vidimo. E sad, dok ne prijeđem u mjerenje pozicija, da mi pokušamo, da mi pokušamo uh, pojasniti, malo približiti suštinu statističke relevantnosti. Znači, ja na vama ne mogu objasniti ni za 8 sati šta je statistička relevantnost i kako se ispravno mjeri, ali vam mogu dati neki osjećaj po kojem vi možete da razmišljate. E, na primjer, malo prije e, mi dogovaramo da šaljemo neke e-mailove kojih ima par hiljada i sad vi tu interesuje čija je verzija e-maila bolja, moja ili njegova. I sad on kaže, haj dobro, poslat ćemo tu taj tvoj e-mail na 20 e-mailova pa ćemo vidjeti koliko će ljudi kliknuti. I naravno, valjda vam osjećaj već sada kaže, ako imamo hiljade mailova, imamo, želimo testirati verziju e-maila koja je bolja, da ne možemo donositi zaključak na osnovu 20 e-mailova. To je sasvim jasno, je tako? E, kaže onda vita ja sam mislio to drugačije, mislio sam da vidimo Hoće li ljudi klikati to? To je u redu. Ali ne možeš donositi zaključak, niko ne može donositi zaključak na, na osnovu 20 e-mailova koje je poslao. Ako radite A, B testing e-mailova, šaljete u isto vrijeme dvije varijante na čitav uzorak, da bi moglo ići tako. Evo sad ću vam pokušati objasniti. Kažem vam, ne mojte uzmati, ono što želim da vam prenesem je da vama taj uzorak uđe u krv da vi razumijete šta i kako. Evo primjer, uzet ću keyword čarape. E, Neki dobre čarape, nebitno, mogu biti papuće, sve jedno. Samo nešto što je čitavu sezonu tu. Evo miš za kompjuter, ta statura, evo, ta tastatura. statura. Čitavu godinu se kupuje ta statura. E sad, e, ako na toj stranici imamo e, posjeta. Zapravo mi ovdje imamo u, na ovoj stranici 70.500, samo da popravim. 70.000, da ne bude neko kasnije govorio nije ovako, jesnako. Znači od 70.500 posjeta dnevno ili mjesečno, šta je ovo? Ovo bi trebalo biti mjesečno. Znači mjesečno od 70.500 posjeta mi trebamo da bi A, B test bio validan, držat taj A, B test najmanje sedam dana. Znači četvrtinu od ovoga. Zato ću ja sad, evo, uraditi podijeljeno na sad četiri, otprilike toliko. Nama treba, dakle, četvrtina od mjesec sedam dana držat najmanji A, B test da bi dobili razliku tipa. Imamo šop za kompjutere, i sad smo promijenili, šop za tastature samo. I sad smo promijenili dugme iz naranđastog u zeleno. Kupi dugme i želimo da znamo da li je bolje naranđasto ili zeleno. To treba pustiti najmanje sedam dana, zato što nije sezonski proizvod, to smo se prvo uvjerili, skroz druga pravila za sezonski proizvod. Ja sad samo govorim da je sve u redu, sve je normalno, tastature se kupuju čitavu godinu i tako dalje. Znači, na osnovu toga potrebno je minimalno 7 dana da možemo reći da li taj test u redu ili nije. Znači, ne radi se uopšte o tome koliko je posjeta, je p 5, 10, 15, tako da je bitan je period. Znači, kod A, B testa, zbog toga što je ponašanje radnim i neradnim danom drugačije, ujutro i navečer drugačije, Preporučuje se ukoliko možemo da bi postigli statističku signifikantnost da pustimo test da ide 7 dana. Međutim, imate strance kao booking.com koji imaju milijarde posjeta, oni puste AB test 6 sati da ide i ugase ga i donesu zaključak. Može i to, ali to je sad koliki im je uzorak. Znači, neću da komplikujemo. Ostajemo na ovim strancama kojim, ćemo se većinom, kojim ćete se većinom u životu baviti to su normalne stranice koje nemaju milijarde posjeta i kod njih, kod A, B testa je potrebno jedno sedam dana da vidimo šta i kako. Da ne donosimo nekakve preuranjene zaključke. Ne može nakon tri sata, vidjeli smo imao zeleno, nebitno koji je odnos, pazite sad ovo. Pustite prvi dan test. Zeleno dugme e, ima CTR od 15%, naranđasto dugme ima 5%, znači razlika ogromna možemo li, smijemo li u tom momentu reći stani, dobro je, zeleno dugme je bolje. Ne, ne možemo. O tom se radi. Znači, ne možeš na osnovu tolišno vremena i posjeta i klikova i svega donijeti zaključke. Ne možeš. To je greška. Koliko, pa, pa kad bi odnos bio 100% i nula, opet ne možeš. Zato što, e, sad trebamo objasniti šta je signifikantnost, taj dio ću preskočiti. Znači, da bi dobili osjećaj, ne, mogu, ne možete preuranjene odluke donositi. E sad, to nije seo, to sam se vam samo AB testing uradio. Kod Facebook oglasa je, samo da napomenem pošto možda neko gleda. Kod Facebook oglasa je slično. E, preporučuje se da za sva, i, i, i u edvorcu da za svaki oglas imamo najmanje četiri varijante, pa da vidimo koja će izdobrti. Pa isključimo onu varijantu koja nakon par sati loše ide sad govorimo o Facebooku. To može neko ko strašno dobro razumije Facebook marketing, ali po statističkoj signifikantnosti to ne može. Zašto? Zato, pazite, svaka platforma ima svoje specifičnosti. Prosječan Facebook korisnik se uloguje jednom u tri dana. Što znači, ako test traje manje od tri dana, nismo zahvatili čitavu ciljnu skupinu uopšte. Dakle, za Facebook važi neka druga pravila. E sad, koliko klikova je dovoljno da e, dobijemo to? Ako nam je e, ciljna grupa na Facebooku 50.000 ljudi, znači Facebook ti fino pokaže koliko ćeš ljudi dosegnuti, 50.000 ljudi, ti ne možeš nakon tri dana i na osnovu hiljadu klikova donijeti odluku. Ne može. Znači moraš budžet skalirati da se približiš što bliže tom broju, totalnom broju e, ljudi koji si vidjelo. I po Facebooku bi bilo da si makar imao, ako imaš cijenu skupinu od 50.000, da je makar svako jedan put vidio, znači 50.000 impresija i da nakačim, pošto će neki zanovetat, da je frekvenci cap oko 1, 1, i tako dalje, da frekvenski cap ne pobjegne na 3 ili 4. To isto nebitno za vas. Bitno je da razumijete da statistička relevantnost ili signifikantnost zavisi od okruženja u kojem radimo. E sad idemo u okruženje u kojem vi radite kao junior SEO. To je okruženje Google Serpova, Google rezultata. I tu savjetujem uvijek, rekao sam, kad radite nešto, niste baš sigurni, pogotovo ako ima puno keyworda, koji keyword najbolje funkcioniše, da napravite Google Ads test, da pustite Google oglase na te keyworde i da vidite koji keyword donosi. I sad dolazimo do toga kako ćemo mi znat koji keyword vrijedi i koji ne vrijedi. Jel? Da li je on dobar ili loš. <kuh> Imamo ovdje primjer. Znači 10.000, search volume je 10.000. Search volume se odnosi i na Google, oglase i na SEO, naravno. Isti je broj impresija. Znači 10.000 impresija za neki keyword, recimo tastatura, od toga imamo 500 klikova. To je zbog toga što smo označeni kao oglas. Ljudi su onaj sve manje klikaju na Google oglase. Imamo CTR od 5%. Što nije loše. Znači ne možemo u Google oglasima e, CTR porediti sa SEO CTR-om. Recimo da smo u SEO na drugoj poziciji imamo 3.500 klikova i s time CTR od 35% na drugoj poziciji. Evo. To nama u suštini Ništa ne govori o, o, o to o našem radu. To samo govori koliko za taj pojam unutar Google korisnici klikaju na nešto ili ne klikaju. To sa našim izgledom oglasa, title i Meta descriptiona ima naravno veze, ali najviše ima veze da li smo mi na poziciji 2 ili smo na poziciji 9. A razlika unutar toga da li smo se istakli od konkurencije, to je CTR, znači koji varira od 1 do 5% koliko mi možemo to promijeniti. Dakle, jedan loš, jedan loš, uh, meta title tag koji je došao na drugo mjesto, loš sa strane psihologije, ne loš sa SEA, inače ne bi došao od do otle, sa strane psihologije tipa može imati 25% na drugoj poziciji, kad ga bolje napišemo ima 35%. U Google AdWordsu to može biti loše napisan ad tekst, isti taj kao title i meta description koji ćeš koristiti kasnije na stranici, od 3% pa ga ti popraviš na jedno 8. Ali to zavisi dakle od pozicije u AdWordsu koju poziciju uspio zauzeti i na SEO glavnina je tu. I onda dolazimo to do nečeg drugog. A to je conversion rate. Znači conversion rate kod Google oglasa je manji nego u SEO, a sve jedna social media mreža je manja od Google AdWordsa pa onda SEO-a. Zato mora to znati da znate, ja govorim globalno, ne za svaki pojedinačan projekat, ima projekata gdje je drugačije, ali u većini projekata ljudi koji krenu recimo s Instagramom, prošire se na Facebook i onda otkriju SEO, kažu što sam gubio vrijeme, na Instagram i Facebook koliko SEO transakcionalno jači. Znači, engagement, community graditi na Instagramu i Facebooku, naravno, puno bolji način, ali transakcionalno gledano SEO šije sve te kanale. I zato je SEO najbitniji kanal ako dođete u neku firmu koja, recimo, ima web shop, uh, alata neki uh, poljoprivrednih dobara, bilo čega, računarske opreme, čega god, SEO kanal, Vozi, znači, najviše para iza sebe on donosi. I to se vidi često u conversion rate. Conversion rate možemo kroz usability popraviti. Međutim, kad pogledamo sljedeću stvar, a to je prosječna korpa, znači prva kupovina koja se dešava unutar tog šopa, koliko ona iznosi? I vidimo da putem Facebook oglasa, ovo su naravno sve fejkani podaci, samo da vam do, pokažem zašto i do, dobar je seo, i zašto, kako da mjerimo signifikantnost unutar, uh, unutar toga svega što nam treba. Dakle, ljudi, korisnici koji dođu preko Facebooka, uglavnom su uh, manje kupuju pri prvoj kupovini, zato što susreću se sa brendom prvi put. To je i slučaj kod Google AdWordsa, kada dolaze prvi put, međutim, kad nešto se pojavi na Google Adsu, ima veći trust nego reklama na Facebooku. Mnogi od nas su bili e, svjedoci da na Facebook, kroz Facebook oglase, kliknemo u neki fake shop, naručimo nešto, nikad ne stigne, a uzmu nam pare. Kroz Google reklame to je mnogo rijeđe slučaj, zato ima veći trust i ljudi kupe nešto dodatno. A ako putem SEA nađe, njihov trust je ogroman, i većinom uz SEO kupuju još jedan proizvod. Još recimo u stasturu kupe miš. Što preko Facebooka, pri prvoj kupovini, ja vam govorim uopšteno globalno kakvo je prosječno stanje. Dakle, preko SEO će kupiti još nešto dodatno. Mogućnost da znači, će nešto još dodatno kupiti no, pri prvoj kupovini je mnogo veća. I kad direktno dođe, što znači već zna za nas, mi smo lokalno poznati i tako dalje, on će uglavnom kupiti sve što mu treba pri toj prvoj kupovini. Treba mu još neki LAN kabel, web kamera, ovo ono. Sve će on to kupiti zato što nas zna lokalno i veliki ima trust ili je već kupovao kod nas pa dolazi i ponovo nazad. Kod Customer Lifetime value vidimo slično ponašanje. Vidimo da e, trajanje onoga koji je došao preko Facebooka je uglavnom onoliko koliko je e, kupio prvu kupovinu. Znači desi se prva kupovina i rijetko kada neko ponovo dođe. To vidimo po CLV-u kad po mjesecima, znači ovo su euri, samo da napišem, da stavim eure, a ovo su vamo mjeseci. Znači prosječan kupac preko Facebooka bude kupi tu prvu kupovinu i ne dođe nazad. Ima izuzetaka koji dođu ponovo i kupe preko Google oglasa duže ostaju naši kupci i zna se desiti da dolođu dva, tri puta nazad i kupe ponovo po jedan ili po dva itema zato što su bili zadovoljni sa prvom kupovinom. Kod SEO-a oni putem SEO-a stano se vraćaju u vaš shop, Stalno ubje, vi ubjeđivate putem SEO-a da ste dobri, da ste odlični, i oni organskim putem, oni znaju da je organski, da nije oglas, jako dugo ostaju u šopu. Jako dugo ostaju u šopu. Jedini kanal, naravno, direktni kanal, ljudi koji su došli direktnom preporukom, oni, uh, oni ostaju mnogo duže i naprave mnogo više para. I potom je CLV jako bitan. E sad, šta mi želimo uraditi? Želimo uraditi keyword testing, znači kroz Google Ads, i da vidimo da li nam taj, ovo su sad recimo vrijednosti koje imamo. Postoji shop za tastasture, tastasture, tastature, i znamo ove podatke. Recimo, znači, to je sad trenutno stanje našeg web shopa tastatura.com. E, sad to znamo te podatke. E, želimo sad da isprobamo neke nove stvari, da vidimo vrijedi li raditi SEO za te kivorde. Jel'o? I mi imamo prosjek, imamo dakle prosjek ovaj gdje je najbitniji conversion rate. Znači prosječan conversion rate trenutno putem SEO-a u šaupu tastatura.com je 4%. Average korpa je 60 eura. Ovo ostalo ne možemo kontrolisati, to kasnije tek vidimo. Dakle, mi sad pokrećemo novu AdWords kampanju. Žute tastature, bijele tastature, sive tastature, ergonomske tastature, tastature sa osvjetljenjem, tako sve proizvode koje nemamo ili koje nismo za seo pozicionirani, tipa na trećoj smo stranici, ne znamo vrijedi li se gurati na prvu stranicu, uzma, uzmemo sve te kivorde, gurnemo u Google Ads kampanju i pustimo. I sada, hajde, uzet ćemo, evo, ergonom, ergonom, ergonomska tastatura. Ja. I imamo uh, sljedeći status. znači prvi dan prvi dan imamo 50 impresija. 50 impresija. E uh, od toga 3 klika. Koliki je to conversion rate? 6%. Dobro. Onaj nije conversion CTR, a conversion rate prodali smo ništa. 0%. Vidite ovo. Znači, ništa nismo prodali. Da smanjim ovo isto. Da malo vam povećam ovu tabelu da i vi vidite nešto. Evo je. Opala. Dakle, ovaj vama na dio ne Ergonomska tastatura. Ovo je dan jedan. Ajde, dan jedan. Da ne bi opet kasnije neko... Idemo dalje. Na drugi dan imamo 50 impresija. Ja, pitanje je sada, ako se ovo desilo, imali smo tri klika, Hoćemo li mi ugasiti kampanju, Google Ads kampanju, IP isto u čat. Ako imamo 50 impresija, 3 klika, niko ništa nije kupio, uh, hoćemo li gasiti kampanju na AdWordsu? U prevodu, da li ćemo raditi SEO? Možemo li donijeti zakučak? Naravno da ne možemo. Idemo dalje. 50, znači bilo posjeta, 4 klika, malo smo popravili ovaj... Malo smo popravili kako bih rekao, e, malo smo popravili description oglasa i tako dalje. Opet nije niko ništa kupio. Hoćemo sad gust gas kampanju. Naravno da nećemo. Zašto? Zato što nismo postikli statističku relevantnost. Ergonomska tastatura, znači glavno i upitno, jeste kolika ona zapravo ima search volume stvarno. Znači koliki je search volume mjesečni. Evo recimo da je search volume 1500. Znači, sv 1500. Samo znači teoretski, nemojte sad gledat ima li ergonomska tastatura, toliki search volume. Idemo mozak uključiti. Dakle, 50 dnevno, 30 dana, 1500 search volume. Mi smo dobili 10, uh, uh, ona, 100 posjeta. 100 posjeta je koliko nije ni deseti dio ovoga ovdje. Znači, nemamo ni 10%. Idemo dalje. A reći da je search volume 2000. Sad nam to nije jasno kako, 2000 search volume, a ovdje po 50 dnevno. Dan 3, sad ćemo na glas, subota, evo ga, subota, opala, skok na 150. 150, znači, a dobili smo e, 9 klikova, znači naš click through rate je manji, ali imali smo e, jednu konverziju jednu konverziju. Hajde da ovdje zaokružim na 10 da vam bude lakše računat. E, imali smo jednu konverziju što je znači 10%. 10% average korpa za ovaj šop je bio kupio je samo, dakle, tu ergonomsku tastaturu od 38 eura. Dobro, sad kad ovo sve saberemo i vidimo, mi smo sad napravili izdatke, jel? Mi smo, klik recimo da košta 1 euro za ovo. 1 euro košta klik, 17 eura smo dali, 38 zaradili. Jel tako? Znači, 17 eura dali, 38 zaradili, marža na toj tastaturi 8 eura. Znači, u minusu smo. Sad gazda kaže, a joj, pa znaš, pa eto vidiš ne ide je to šta ti misliš da mi to ugasimo i tako dalje. Ne, nismo postigli statističku relevantnost. Idemo dalje. Nedelja, nedeljom ljudi još više kupuju 220 posjeta, imali smo 14 klikova i imali smo conversion rate od, sad ću morat ovo i računat, ako smo imali dvije prodaje, morat ću sad računat conversion rate, da ne bi pametovo, znači dvije prodaje, to je jednako, ovo kroz ovo, u procentima, evo ga, 14.29. Sa so, kojeg gažda, oh, oho, oho, polako čekaj, možda tu ima nešto, znaš. E, ovo je klikova, ovo je CTR, ovo sam pogriješio, znači ovo ide vamo. Malo kad požuri čovjek, svašta se nešto desi. Šta se sad desilo? Da, to, a zašto mi izgleda to ljubičasto, to voga pitaj. Znači, CTR nam je toliko, a conversion rate nam je 14%. I average korpa kod ove kupovine je i dalje, recimo, 39 eura. I imamo, znači, ovdje moramo napisati šta je ovo. Kupovina, kupovina ili konverzija. Imamo znači klik konverzije, moramo premjestiti vamo. Evo je. Znači imamo CTR sličan onome u subotu. Imamo međutim dvije konverzije. Je Zašto ovo sad piše lako tu. tup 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 tup. Tu. Evo je. Imamo dakle to average korpa slična. Međutim sad znamo da smo sa 7 i 31 euro, napravili 77. Znači, lagano napredujemo. To što ovo računamo je ROI. Znači, ja ću ovdje napisati troškovi. Troškovi. Znači, troškovi su ovdje bili 3 eura, ovdje 4 eura, ovdje 10 eura, ovdje 14 eura. Troškovi CPC ovdje u eurima da izražimo. I onda imamo povrat sredstava. Jel. E, možemo da izračunamo ROI, return of investment. Dakle, sve to moramo računati i razumjeti da bi mogli doći do zaključka. ROI bi ovdje bio, znači dao sam e, 3 eura, dobio sam ništa. Gdje nam je onaj zarada? Evo, zarad, average korpa tu, ali nema zarade. Nebitno da ne računam sad previše da idem u dubinu, uglavnom vidjet ćemo da return of investment ovaj dan se naglo povećao. Međutim, i dalje je negativan. Idemo na sljedeći dan, ide onda ponedjeljak opet, u ponedjeljak je to 70, zato što u birojima i tako dalje se to kupuje. I imamo sada opet, imamo sad šest klikova, šest klikova i imamo jednu konverziju. Popravio nam se oglas. Jel, popravio se oglas, ovi u birovu kupuju ipak malo skuplju opremu 42 i imamo troškova 6 eura. Ovo sam mogu brate, napraviti ovako, jednako, ovo puta 1, samo u eurima. Eto, e sad će se naglo popraviti ROI, znači sad dolazimo do toga da e, postajemo pozitivni u poslovanju. Ok, e sad vraćamo se, to je sve nebitno, to sve možete vi kao junior zanemariti vi morate gledat na ove vamo brojeve. Znači search volume je 2000, mi do sad imamo 5 dana i koliko, evo da izračunamo, pošto ćemo ići do ovdje, da vidimo koliko imamo. Um, imamo 540, imamo već jednu četvrtinu. Četvrtinu impresija mjesečnih i imamo klikova 37. Smijemo li mi na osnovu ovoga sada doći do zaključka da ovaj keyword je dobar ili da je loš do bilo kakvog e, zaključka? Ne, i dalje je nedovoljno jer ne gledamo mi ono koliko puta smo imali impresiju, nekoliko smo imali klikova. Jasno. Dakle, broj klikova mora biti, evo sad ponovimo ovo recimo, 50, 34, s tim da imamo po jednu kupovinu, ali nebitno, jel? evo neki ovaj dan opet nula, svejedno. E, da vidimo koji je ovdje prosjek, samo da vidim... 11% conversion rate za ovaj keyword. Ogroman conversion rate, međutim, ne znači da će on ostati ako pustimo oglas dalje da tako ide. E, sad, na osnovu čega u SEO zaključiti da smo, i u putem Google AdWordsa zaključiti da je to dovoljno. Dovoljno je otprilike 10% klikova, na osnovu koliko ima impresija. Znači, ako je search volume 2000, najdonja granica na koju možemo doći do bilo kakvog zaključka je kod 200 klikova. To je ono minimalno. da ide 7 dana, znači imamo dva uslova. Mora ići 7 dana, mora ići 7 dana. Evo napisat ću ovdje da zapamtimo. Znači, minimalno, minimalno. 7 dana, 7 dana. 10% klikova od broja impresija. Impresija. E, ono, kako rekao, nije optimalno, nego ok mjerilo. Ok mjerilo je 30 dana, 30 dana, i ovo je minimalno, znači minimalno 10% klikova i ovdje je minimalno 10% klikova od impresija. A ako hoćete znači ono kao e, skoro pa sigurno, jel to nije sigurno, pa nije to ništa sigurno, jeste za 30 dana ako možete 25% klikova. Tu možete u AdWordsu naštimati. Znači ako dobijete, ako dobijete e, keyword sa search volume od 2000, pustite oglas sve dotle dok nemate 500 klikova. A to ne smije biti kraći od 7 dana, a neće biti. Ako je srč volio 2 2000, nećeš ti za manje od 7 dana dobiti 500. Znači, 7 dana proaktivnog rada. I onda možeš vidjeti da li se to isplati. Ono što je nas ne interesuje kod SEA jeste ovaj ROI. Jel? To moramo za Edwards računati zato što imamo troškove. A kod SEA nemamo trošak. Znači kad se pozicioniramo na prvo, drugo mjesto, mi smo tu besplatno i onda samo gledamo kako doći još više, još bolje. A kako ćemo, recimo imamo sad 3000 keywordova na, na, na prvoj stranci, svi nam donose pare. Koji ćemo gurati naprijed? Gurat ćemo onaj koji nam ima najveći conversion rate ili s druge strane onaj koji ima najveću average korpu, zavisi šta nam je cilj. Je li nam cilj imati puno više novih kupaca ili nam je cilj imati što više ulaza, što više e, prometa ili na kraju kad gledamo CLV koji ima i CLV profit, možemo gledati ko nam donosi najveći profit pa ganjati te ključne riječi. Dakle, odluke, SEO odluku, da li ćemo ili čime ćemo se baviti, baziramo na osnovu podataka koji uslijede kasnije. A da li je neki keyword interesantan ili nije interesantan, možemo zaključiti, znači na 20, ako hoćete da budete skoro pa sigurni, je 25% klikova od broja mjesečnih impresija, da napiše mjesečnih, da ne bi slučajno neko pomislio nešto drugo. Znači, 7 dana kad uradiš AdWords da se stanu na poziciji broj 1, onda, onda si imaš neki osjećaj na koji se možeš pouzdati. I dobro upam ovo što ću vam sada reći to nije statistički signifikantno. Nije. Za signifikantnost treba puno, mnogo, puno, mnogo, mnogo više podataka, puno više klikova da bi nešto s pouzdanošću signifikantno mogli reći. Ali da ne bi sad glumili neki nadri stručnjake, ono što je u praksi moguće jeste ovo, da uradimo, da uradimo sedam dana, Znači, Google AdWords test gdje nakon 7 dana imamo minimalnu četvrtinu klikova koje ima search volume zacrtan u Google AdWordsu. To je onda, možemo reći na osnovu toga, vidimo je li nam taj keyword lukrativan ili nije. Kako ćemo znači? Znači, kada prođe 30 dana, imamo 500 klikova, gledamo da li je, znači, conversion rate blizu našeg prosječnog conversion rate i da li je vrijednost average korpe e, tolika. Nas ne interesuje keyword koji ima conversion rate 0% ili 0,5%, ako smo mi navikli na 4%. Mi idemo tražiti bolje kivordove. Ako nađemo kivord koji ima conversion rate 10% i average od 200 eura to je kivord za koji se vrijedi truditi. Zbog toga vrijedi uvijek usko sarađivati sa kolegama iz PPC-a i raditi takve SEO testove u dosta firmi koji dođete, nećete morati to čak ni raditi, nego oni imaju AdWords konto na kojem već skupljaju mjesecima podatke iz kojih možete izvati fenomenalne zaključke. Tako možete tražiti nekom PPC kolegi iz AdWordsa, tražiti mu da mi molim te keywordove, da mi poredane po ROI-u, znači koji je ROI najbolji, i onda mi poredaj po conversion rate pa mi daje i taj spisak, pa mi po average korpi. Ali sve to morate znati. E sad možete misliti, prije nego što ste upisali ovaj kurs, koliko ljudi e, je vako razmišljalo, stupidno, i koliko je njih razmišljalo o tome, da mi je samo bit prvi za, za, za svoju ključnu riječ. E, vratimo se na guma glavu čuva. Kivort auto gume sa sigurnošću, sa sigurnošću, nije toliko lukrativan kivort kao zimske gume ili zimske autogume sa sigurnošću. I sad pazite, gazda, ako radite za nekog gazda, nekog klijenta, on hoće obavezno da za autogume bude prvi na Google. Iako nema nikakvog rezona, vi takvom čovjeku morate objasniti pomoću podataka ovih svih koji skupite iz Edvrca, iz historije Edvarca, iz SEA, iz historije SEA, zašto nije dobro ulagati vrijeme u to, zašto treba gurati te stvari. E sad još jedna stvar koja utječe na to da razumijete jeste stvar da. E, šta sam sad htio reći, da Link juice koji raspoređujete možete slobodno rasporediti i malo gledajući u ove brojeve. Dakle, da landing page koji ima veći conversion rate, koji ima znači nalazi nije na prvoj poziciji, nego ima štipa sad Puno pejeva, evo recimo, od onih e, na drugoj stranci od 11 do 20 pozicije. Kroz Edwards test se uspostavilo i kroz ne povremene izlete u top 10 da određeni keywordi imaju ogroman conversion rate, imaju dobru average korpu i dobar customer lifetime value. I sad se vi pitate, imate i puno tipa, nađete strancu, ima 300 pojmova na drugo, drugoj stranci nađete web strancu koja ima 300 keywordova, na drugoj stranci Google SERPOVA, da budem precizan. I koji ćete sad vi, ne možete sve to strpati u pre jel? Nek tražite koja je najlukrativnija ključna riječ. ovako ćete iznaći, znači koja je najlukrativnija, sve njih strpate u Google AdWords test, ganjate statističku ajmo je nazvati relevantnost, jer nije signifikantnost, i dobijete taj osjećaj nakon četvrtine klikova od mjeseč, broja mjesečnih impresija, koji keyword bi mogao da bude bolji. I onda njega strpate u pre i samim tim što ste njemu dali link juice, preljeva se on i odlazi u top 10, top 10 i donosi vama puno toga. Evo, Živan piše, bitno nikad AdWords reklame ne ugasti. To nije tačno, Živane. Dakle, AdWords reklame koje su, imaju pozitivan roj, njih ostavljamo upaljene. AdWords reklame koje imaju negativan roj, njih gasimo. A, dakle, nema potrebe, dobro, ako smo i na Google prvi, imamo oglas, Google AdWords oglas, koji ima dobar roj, nije potrebno ga gasti. Ali ako ima negativan roj, naravno da ga je potrebno gasti, a SEO će uvijek imati pozitivan roj. Ali to da neki keyword ima negativan roj ne mora značiti da nije lukrativan iz SEO ugla. Zato je saradnja sa, sa PPC kolegama jako bitna. Ja se nadam da ste sada od dobili neki osjećaj, jer bit će pitanje, postavit ću vam pitanje, dakle na testu, imamo strancu tu i tu, za taj taj keyword nakon toliko dana u Google AdWordsu piše da ima toliko impresija, toliko klikova, toliki CTR, toliki conversion rate, da li treba to sad ugasiti ili ne i drugo pitanje, da li e, ćemo mi to preuzeti u našu SEO strategiju ili ne. Dakle, bit će vam izračunati brojevi, nećete ništa morati računati, ali ćete morati znati, odlučiti da li zato vrijedi raditi SEO ili zato ne vrijedi raditi SEO. Odlično. Idemo sada pokušati, ja ne sjećam se kad sam zadnji put to radio, da projekat uh, postavim u ovome SEMRAŠu. Dakle, SEMRAŠ kad otvorite, registrujete, registrujete se ili platite, dobijete ovaj dashboard i sad možete kreirati svoj projekat. Evo ja ću kreirati za VR All i on meni kaže, mogu rad site audit. Evo, setup, mi uradi. On želi da uradi audit. Evo, hiljadu stranica, ja znam da ima ova stranca. I da mi ide po web stranici. I da mi pošalje email mail je završio. Može. Dakle, onaj audit, kako onaj generisani report o kojem smo pričali, takav report možete dobiti u SEMrushu. I druga stvar, imamo on-page SEO checker upalimo i njega i kažemo njemu, nama cijenu tržište jeste zaista Amerika na engleskom, kliknemo ovdje i sad on nama kaže za koje keywordove da pokušava optimizovati. Evo bi sad morao proći. Možete iz Google Search konzole ubaciti te stvari pa onda rad. Ono zašto smo danas tu jeste da pratimo pozicije. Želimo da tražimo pozicije. Pazite sad ovdje na uređaju mobile. Nemojte klikati desktop. Mobile, jako je bitno koji ste na mobilu. Sve desktop je nešto drugo. Drugi alati imaju oboje, ali kad vam daje se ovaj izbor, vi onda radite mobile. Lokacija, je naravno opet United States. Business name for local map pack. Nemamo, biz nemamo onaj business name, idemo dalje. Sad ovdje on hoće od nas keywordove da sazna koji su to keywordovi. Evo ja ću sad iz naše vamo tabele to kopirat. Samo da nađem pošto imam 3 miliona dokumenata sa istim dok i nazivom. Aha. Evo, ja ću samo neke iskopirat, kasnije ću se baviti detaljima. Znači, unesete svaki, svaki red po jednu ovu stvar i vidite kako stvari stoje. Evo, ja ću uskoro završiti s ovim. dovoljno. Add to project, evo i vamo, start tracking i on će meni sad trekati. I on će to sad i provjeriti dok mi ovdje pričamo. E sada, dakle, dobit ćemo na kraju krajeva ono u Je jeli kako stvari stoje, da vidim šta će ovdje Sistrix izbaciti. To ću na drugom monitoru mrsko mi nositi prozor tamo vamo. Evo i za Virtual Gallery su u, ušli u top 10. Šta hoću reći? Znači pozicije će sad ono ovdje iznaći, po, pogledati i tako dalje. Ono u šta mi trebamo gledati nisu te pozicije, niti nit je onaj visibility index u kojem smo pričali do 3 miliona puta, nego samo onaj naši KPI-ove. Zato sam stavio ovo jedno u drugu lekciju, znači jedno s drugim, zato što je toliko povezano da se ne može razdvojiti. Najčešće ljudi se mjere u SEO -u na osnovu na kojoj su poziciji, jeli? i onda kad nekad nešto nauče o SEO, -u, onda se mjere potom visibility-u. A kao što nauči smo, to apsolutno nije, ne treba biti. jedino mjerilo treba biti koji je KPI koji smo definisali i kako po njemu izgleda. Znači u ovom slučaju broj novo nastali registracija, to je prvo za korisnike i broj izložbi, broj kreiranih izložbi koji su došli putem google to je to. I onda segmentiramo po keywordu da bi dobro osjećaj u kojem keyword segmentu bi to bilo dobro. Evo vidimo ovdje da ima dosta top 3 pozicija e, kompetitora imamo, mogu i dodat, nije to bitno da vidimo sad ove pozicije, vi ste htjeli da znate kako to prati. I vi možete ovdje naštimati koliko često da on to prati, samo da vidim ima li ima negdje da se klikne. O, o, kad koristite ovaj tracking, ja mislim da on svaki, unutar projekta, on svaki dan ode i pogleda. Ali možete vi to označiti. I da vidimo šta se dešava, znači dobijemo samo tu tačku, gdje smo, uzeli smo 20%, jeli, tržišta za koje smo zapisali. I evo već za VR exhibition smo na prvom mjestu. Vi to, ako si tu, otvaraj šampanja, cetame. Znači, uh, VR exhibition, ljudi, ovaj page smo napravili, pa nema tri dana. I već smo prvi u Americi za to. Bravo za nas, bravo za nas. Super stvar. VR artist, VR museum, VR galerije, sve smo u top 10, ovo su naše najbitnije. Ključne riječi ovo ostale i nisu samo sam i ubacio jer su tako u tabele. I nama će ovdje sad on izračunati volum i tako dalje. Dakle, pozicije dobro pratiti. Kad znači, vidimo na visibility grafu da je palo, mi idemo u pozicije, tražimo koji keyword je pao. To smo nekoliko puta pokazivali. Kad vidimo koji je keyword pao, tražimo razlog zašto. Može biti tehnički, može biti sadržajni, može biti da smo dobili neki backlink i tako dalje. Znači, position tracking je više kao tool za indikaciju i tool za otkrivanje potencijala. Dakle, potencijala da vidimo ovdje sad su bitni ovi keywordi koji su na drugoj stranci. Evo, VR muzeum je low hanging fruit jer ima 11. Vidite šta ima ricni snippet, nema šta nema. I sad trebamo mi početi ubacivati naravno sve te snippete u, u, našu strancu, jer trenutno nema je nikakvih snippeta, nema ni organization snippeta, ništa nema. Dakle, trebamo lagano ubacivati te stvari, to ide mic po mic, ali ovaj tool nam služi, position tracking bilo koje vrste nam samo služi da vidimo kad je nešto palo, da vidimo tačno koja stranca je pala, za koji keyword i kad gledamo potencijale, da vidimo koji su potencijali tu. To će se pokazati na visibility indeksu, onom je općenitom, ali to ne znači da će nama KPI-evi porast. kpi će samo porast ako mi pušamo Kivordeve preko kojih su realizirani ti kpi -ovi. I to moramo mjeriti. To ćemo mjeriti što ćemo povezati Google Search Console i Analytics, to smo govorili, kako ide i kroz to ćemo pratiti. Pravo stanje na kojem se mjestu vi nalazite samo se nalazi u Google Search konzoli u Google Search konzoli će vjerovatno recimo za VR artist pisati 6.7. Što znači, nije šesta, sedma pozicija, nije to zarez tamo vamo, nego to znači u prosjeku si na 6.7. poziciji. Što znači da si možda nekom je danas bio i na trećoj, nekom na desetom, nekom na petom, ali u prosjeku si negdje tu. Ovo ovi alati koji rade position tracking, oni odu u tom momentu na Google i vide u, kojim, na, u, u tom momentu na kojoj su poziciji. A to ne znači da ćeš sad kasnije biti na istoj poziciji, da ćeš biti na istoj poziciji ako tvoj prijatelj iz Amerike to u googla. Dakle, ne postoji način da precizno kažeš na kojem si mjestu, ali ti Google Search konzola kaže otprilike. A ovdje je bitno upratiti malo igrace i sa konkurencijom i tako dalje, koristiti sve te stvari da bismo dobili neki pregled. Eto, a imaju alati koji sami za sebe. Znači, sada ukucam VR roll Art u Semrush, ovaj drugi svoj. Evo, to ću raditi, iznijeću tab, evo ga. Evo tab za to. Uzet ću ovaj drugi Semrush svoj, pošto imam dva akaunta. I ukucat ću ovdje VR roll Art. I da vidimo će li mene on izbaciti sve te iste keyworde kao što je izbacio i Vidite ovo. Vidite, vidite visibility-a. Znači šta smo uradili sa ovim sajtom samo kroz ovaj mjesec. Znači, pum, skok veliki. Vidimo da je raspodjela tu i vidimo da je VR exhibition na prvom mjestu. Nije neki search volume, ali ekstra, ali VR art je velika stvar. Vidimo i CPC ovdje, koliko smo gazdi uštedili para. Samo pomnožimo 590 sa 1,86, znači preko 1000 dolara smo uštedili samo što smo zauzeli tu prvu poziciju, jel? I volim pokazati. onda ovdje vidimo i, i, i koja nam je zapravo konkurencija na osnovu te SEMRAŠ analize. Međutim, pravi konkurent ne postoji uopšte za ovaj projekat, niko to na svijetu tako ne radi, ali ima konkurenata koji radi nešto slično, bave se 3D umjetnošću, VR umjetnošću, ali nemaju mogućnost da kreiraš svoje galerije. Možemo upratiti. Dakle, pokazao sam vam kako je jednostavno doći do tog trekkinga, do svega toga. U suštini aktivno ne moraš pratiti taj trekking, ali moraš imati alat koji ti može u trenutku kad to padne, da možeš da pogledaš šta tačno je palo i kako to da ispraviš, do čega je. Isto ovo što je diglo se da vidiš zašto se digo visibility graf, koji keyword mi je uletio i da onda pratiš da li će ti taj keyword u KPI-evima nešto značiti. Tačno je sada pola osam, kao da sam vježbao da tačno sada završim taj dio. E, idemo malu pauzicu pa ćemo odgovarati na pitanja. Vidimo se za tri minute. Dakle, gasim ovo, otvaram pitanje da vidim šta ste pripremili za danas. Pa nema nešto puno pitanja za danas. E, nadam se da nisu komplikovan pa da možemo što prijeći. Ha, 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 zezam se. Kako ubaciti se u Customer Journey? Valjda treba ovo da glasi pitanje. E, on se sam ubaci u Customer Journey ako si dobro naštimo Google Analytics. Ako nis, javi se Google Analytics u stručnjaku li za promociju ovog sajta koristi affiliate marketing? Za koji? Za VR roll Art, jel? Nećemo. Mm, ako imaš neki dobar prijedlog, slobodno se javi ako imaš neki sajt. Ekran upali. Aha. Pa dobro, zar morate vidjeti pitanja da bi ja na njih odgovorio? Ne pokazujem ništa. Dakle, za VR All Art, ako misliš, nećemo raditi nikakav affiliate marketing trenutno. Ako ti imaš neki veliki kulturni portal za VR, jav se možda s nešto i dogovorimo. Da, dakle, sa Vitom ćeš dogovarati nešto sa mnom. Da li je pametno korist Google Tag Manager pri implementaciji JSON LDA sa skima orku HTML kodu? Ima te li iskustvo, da li je to, nemoj me materijeti persirati. Imaš li iskustvo da li je to sa SEO stanovišta pametno rad? Pa što ne bi bilo pametno? E, s tim da e, učitavanje putem Google Tag Managera može biti nekad sporije nego da ga ubaciš direkt u kod. E, ja ne vidim razliku zašto bi radio to kroz Google Tag Manager. Ne vidim zaista programerski razlog da to radiš u Google Tag Manageru zato što ne možeš dinamički kreirati sadržaj tek tako lako kao što možeš kroz recimo PHP ili bilo koji drugi dinamički programski jezik. Ne vidim razlog da se stavi u Google Tag Manager, ali ako te treba samo na jednoj tipa, hoćeš samo na toj stranci da imaš e, neki od tih snippeta i ne možeš putem WordPressa, lupam putem nečega da dođeš do tog URL-a, i Google Tag Manager se nudi kao opcija da to uradiš i završiš s tim i ne misliš na to uradi. Nije nikakav problem. Samo kažem ti, ako treba da se taj pojavljuje na svakoj stranci i dinamički da izgleda tipa e, onaj snippet za, za, rating. Jel? To ne bi preporučio preko Google Tag Manager da se radi, dinamički, Uh, ali ti rad kako ćeš. Ni produkt snippet ne bi radio preko Google Tag Managera, ali ako tebi nije mrsko za svaki sajt praviti novo pravilo u Google Tag Manageru, možeš to uraditi. Za, sa stanovište stanovišta ništa ne govori protiv toga. Bitno je na kraju, kad odeš na stranicu, otvoriš source kod, da unutra to stoji. Kako si ti to ubacio, to je za Google irrelevantno jesi li ti koristio Tag Manager ručno ili si programirao ili si sjedio na palmi Totalno je nebitno. Budući da link building ide u tri lekcije, da li to znači da će biti više pitanja iz ove oblasti? Nisam još napisao sva pitanja, tako da ne mogu odgovoriti. Ne znam koliko imamo sad, koja je ova lekcija? Do 32. E, pa vrlo vjerojatno da hoće. Da, vrlo vjerojatno da hoće. Tako bi imalo smisla i logike, da. Nisam džaba razvukao na toliko časova, znači ima toliko o tome pričate, da na svak svakog časa po jedno pitanju. Da. Na pojedinim sajtovima pozicioniranim u top 5 primijetio sam u sursku da H1, a nerijetko i H2 stavljaju meta tag, meta name H1, meta name H1, ja na samom sajtu počinju od H3 pa nadalje. Dok mi, daj mi primjer, hajde sačekat ću te za primjer. Pošalj primjer. Da vidimo. Bambus. Uh, Meta name H1, to nikad život nisam vidio. Meta name H1. Blackhead to nije, definitivno. Evo čekamo bambuse. Zadnje je tvoje pitanje da uđemo, da vidimo. Ima li još pitanja? Ivan Muljevski pita, koje parametre uzmaš u obzir kada biraš, da li ćeš da se boriš za neki keyword? Pa to sam sad čitav dan objašnjavao. A ti misliš i preselekciju, znači Jeste ima selekcija. Selekcija je dakle iz Google AdWordsa vidim na osnovu testova šta vrijedi rad, pa radim to. A šta ću raditi u Google AdWordsu, pa gledam šta mi je tematski relevantno, šta bi, bi moglo biti transakcioni keyword. Ne posebne neke parametre, koliko ima konkurencije, ima li ovi snippet, a ne, ne ulazim toliko u to. Ako je relevantan, keyword relevantan, evo recimo ovdje, šta je ono bilo? Gdje je ono stranca? Evo ovdje imaju recimo neku VR galeri ima sve žive moguće snipete i šta već treba. E, to me nikad ne bi spriječilo da za keyword koji je toliko bitan kao VR galeri za ovaj projekat ne guram u top 10. Ne bi me nikad spriječilo. Ne, najrelevantnije keyworde guram prve. Dakle najrelevantnije prve i onda dalje. Bambus je nađel ti išta sunce ti? Tražiš li tražiš? 5 minuta čekamo, da ima još pitanja gore Nema nešto ste danas Spori Tačnije, nemate nešto posebno pitanja Kada budemo radili audit, da li sami određujemo KPI ili nam vlasnik sajta zadaje? Pa kao i uživo, kao i u pravom smislu Ti se javiš gazdi, tražiš mu search konzolu li pitaš ga koji su ti KPI-evi. Ako ti on ne da srč konzolu i ne odgovori ti, na primjer, na to pitanje, onda ti sam postavljaš. Ako gazda postavi glup KPI, ti mu napišeš u SEO auditu, <gazda>, gazda je predložio da KPI bude to i to i SEO pogleda, međutim, ja to ne smatram da tako se treba mjeriti SEO, ja predlažem sljedeći KPI. To ćeš naravno samo urati ako si 100% siguran da bolje i pametnije shvatio nego gazda. Što nije vrijeđanje ni za gazdu, ni za tebe, ukoliko gazda mora ne odustati svoje KPI-a, niti ako ti mora neš, budeš morao preuzeti gazdin KPI. Tako da, ovisi kak kakva te situacija zapadne. Preuzmaš KPI ako je smislen, ne preuzmaš ako nije smislen. Vidiš sa gazdom. A isto je za srčkonzolu. Ako ti dadne, dadne. Ako ti ne dadne, živi bez nje a i to je dio ispita da uspiješ imaš kontakt podatke svi ti ljudi se sami prijavili svi su oni meni pisali znači imam njihovo ime njihovo ime i prezime i platili su pare i oni će dakle e, sigurno odgovarat samo je pitanje hoćeš ti znat to izgurati da dobiješ Bambus je poslao URL, sad ćemo pogledati a prije toga da odgovorimo na ovo pitanje od Stević Ilije, koliko je procenata sadržaja na HP dozvoljeno da se mijenja na mjesečnom nivou? E, pričali smo onaj o tome sa SEO stanovišta je najbolje da je sve statično. Ukoliko smo portal, to nije problem. Znači, evo koji sad da otvorim, nisam dugo bio na monitor HR. Evo, baš dugo nisam bio izgleda koji prije 12 godina. Zezam se. E, jako je sličan od prije 12 godina. U njih se svaki dan sve mijenja. Jel? To je normalno. E, moraš navesti koji je tip sajta, ali u suštini tipa ako si građevinska, fi, građevinska firma. Jeste? Evo da vidim jednu građevinsku firmu. To je bila moja prva web stranca u životu. promijenila se je. Moja je bila ljepša. Recimo, ako si ova firma, nema potrebe da e, tu išta mijenjaš, ni na dnevnom, ni na mjesečnom nivou, dok ovdje stavno mijenjaš. Sve zavisi, ona je od toga što ima. U web shopu, e, sad kažeš web shop, e, pa mijenjati proizvode, normalno da je normalno da kažeš trenu po proizvodi na akciji na početnoj stranci ili najprodavaniji proizvodi da se to mijenja. Tu nemoj plaho na to gledati, to prirodno nek se mijenja koliko je to posto sadržaja, nije bitno, bitno je da je korisniku ugodno. Jel, da je korisniku ugodno, da vidimo, evo, e, ima li Lidl u Hrvatskoj svoju strancu? Ima. E, je shop? Imaju li shop uopšte u Hrvatskoj? Nemaju. Evo, sad ovo je grila i doma i sad ova četiri, ova, mijenjaju se, pa će kasnije biti okreći janje za maj i tako dalje. To je sasvim ok da se taj dio, nemoj o tome brinuti Nemoj o tome brinut samo gledaj da je sa usability strane dobro. E, šta kaže kockarnica? Poslao mi bambus kockarnicu, jel? E, moj, moj, moj bambuse. Ovo ćemo morati sa novi e, pustiti neki zvuk za ovo tvoje strašno, ali ti si naveo primjer, ja ću pogledat, rekao sam ne podržavam kasino projekte, ali da vidimo, na pojedim sajtom u top 3 primjeru source koda H1, neretko 2, 2 stavljaju meta tag meta name H1. Evo samo ovo kopirat, name H1, pogledat source kod i da vidim šta si ti to našo, Meta name H1, Ma ovo uopšte ljud ne postoji, taj meta name ne postoji. To vidiš i kad ode, evo odeš na meta name, name H1. To ne postoji uopšte. To je neko izmislio. Znači to je apsolutno irelevantno šta je on ovdje napisao. Može i napisati moja, mam, moja mama je plavuša, moja tetka je smeđa i da meta name nazad kako ne postoji tu HTML strukturi ovaj tag. Tako da to nikakve veze sa SEO-om nema. Nikakve, apsolutno nikakve veze. E, ne znam koga, a imaju običan H1. Evo, što ti kažeš, nemaju H1. Da da vidim. A na samom sajtu počinju sa H3. Nije tačno, nis dobro analizirao, ne počinju sa H3. Počinju sa H1, a da vidimo u meta inspektoru šta kaže. A 2 i onda neđe dole ima H1. Dobro, pobrkanim im redoslijed, ali imaju H1, tako da e, ništa strašno. Dobro, nek su ti pitao, mislim, bolje je pitat nek skitat, li onaj, ali nema veze sa životom. Da vidimo još. <kuh> Nisam baš razumio zašto slajder nije dobar iz aspekta. Pa recimo piše H1 na slajderu i u momentu kad Google dođe otvoriti drugi slajd i ne vidi tu uopšte H1 i ne poklapa se source code sa onim što je Google uslikao i onda se nadrlju. Eto, vrlo jednostavno. A slajder je uglavnom zbog usability se izbacuje. Druga stvar zbog slajdera, iako ja sam to već nekoliko puta napominjuo, page speed kod slajdera, znači slajderi usporavaju užasno strance, ne valja za SEO. E, slajder slike također i tako dalje. Znači, premota ima neku kolekcija o tome, e, ali slajder, ni, ni jedan usability expert, ni jedan SEO ekspert neće preporučiti da koristiš bilo kakve slajdere. Znači, ni u kojem segmentu, ne samo u headeru, nikako, nigdje. Slajderi, još nisam vidio ni jedan usability test gdje je slajder pobjedio i SEO strancu gdje je slajder ispred neke normalne strance zato što stvara milione problema. A primijetit ćete kako veliki to mijenjaju. Sada vidiš, zašto lema sad Lidl gore slajder? Ajde, recimo, mi zašto zato što znaju šta radi i tako dalje znači zašto evo recimo ne znam šta je sad na Apple ali Apple nema slajder neg ima onu divnu animaciju kad uđeš na je pepeljare evo pepeljare znači imaju ove animacije koje otvaraju i to ali nemaju slajder evo. isto ima razlog tako dalje, i tako dalje. Ima li još ikakvo pitanje? Kad smo kod Tomislav Bošnjak, kad smo kod tog H1, klijent me ubisa H1, on ga je stavio na dno landing page i stavio veći opis sa više kivala Prvi mu ide H2, on tvrdi da je to super, navodi mi webmaster članak koji tvrdi da raspored ne igra neku ulogu. Igra. H1 mora biti, znači izreži ovaj video svom klijentu, H1 mora biti u above the foldu, u mobile view, inače nije H1. Možete i staviti njega dole, ali ga Google neće smatrati H1. -com. Smatrat će onaj naslov koji je najveći unutar mobile view-a u above the foldu. Da li treba da ispravljamo svaku sliku gdje na meta Inspire kaže da nedostaje alt tag? Pa ako želiš dobro slijepim ljudima, da. Inače on tvoju sliku ne vide i Google ne zna šta je na njoj. Znači, mora, mislim, ne zna šta je na njoj, zna od prilike, a bolje će biti kad ti njemu alt tagu opišeš. Dakle, ako ti je slika bitna, i bitna za korisnika, budi ljubazan, pa slijepom čovjeku olakšaj da čita tvoju strancu i Google olakšaj da on to uvaci. Ako nisi bio tu, pogledaj predavanje o slikama. Idemo anketica, da vidimo anketicu. I evo, pitanje, dobro, pročitajte pitanje, ja ću ga pročitati na glas. Da li se isplati raditi SEO za keyword koji ima search volume hiljadu, hiljadu mjesečnih pretraka? Ako nakon 10 dana kroz Google Ads stigne 200 posjeta i imamo 4 konverzije iz toga. Da li se isplati raditi SEO? Da ili ne? ja ću šutit da vam ne bi slučajno dao ikakav savjet. Ovo će biti fina indikacija ko će znati odgovoriti pitanje za statističku relevantnost na testu. Tomislave, ROI je u minusu, ali na Google Adsu. Ja pitam za SEO. Dobro, ja ću početi objašnjavat, pa ne glasaju oni kojima kasni stream ili šta već. Dakle, imamo četiri konverzije i 200 posjeta. Koliki je to conversion rate? 2%. 2%. A znamo da nam prosječan prosjećan, da upalim vamo sad ovaj dio, koji smo imali, a znamo, gdje ću sad s anketom, ne mogu niđe sa njom, nek stoji tu, dakle, znamo da, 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 kod Google oglasa, sad mi baš anketa stoji u sredini, a evo dole ispod ću je prikazati. Ne mogu ni ispod moram iznad. Dobro, nebitno. Ja ću vam pročitati šta piše. Google oglasi conversion rate 3%, SEO 4%. Znači, ovdje imamo prvo conversion rate od 2%. Znači da nije baš nije baš neki conversion rate na ono na što smo navikli. Druga stvar koja se vidi da imamo search volume od hiljadu. I nakon deset dana imamo 200 posjeta. Šta smo rekli koliko treba imati posjeta da bi bili sigurni 25 posto. 25 posto je 250 posjeta. Znači, od pravilan odgovor bi ovdje bio, ne možemo trenutno donijeti nikakvu odluku, to bi bio ispravan odgovor pošto nema te opcije, traži vam gazda, hoću gastiti ili ću paliti moraš mi sad reći, danas mi moraš reći, da li ćemo to ići ili nećemo to ići. U tom slučaju, kao što je već Tomislav napisao na čatu, Google AdWords gasimo jer je negativan roj, vidimo iz prikazano 200 posjeta i 200, kliku, 200 klikova, 200 klikova, 200 eura po ovoj našoj nekoj mainstream računici. Imamo četiri konverzije, ako prodajemo te tastature, već što smo naveli, neće se to nikako računati. Međutim, za SEO je interesantno i sad da li se isplati raditi SEO za ovo? Samo je pitanje da li se isplati raditi SEO za ovo? Odgovor je da, isplati se raditi. Jer imamo četiri konverzije, imamo dokaz, imamo conversion rate itd. Da li je to isplativije od nečeg drugog? Je druga stvar, razumiješ? Da li drugi kivod isplativiji? Da li je zakučak tačan? Tu znamo da zaključak trenutno još nije tačan. Znači, ispravan odgovor bi bio, zato sam rekao da je trik pitanje, ispravan odgovor bi bio treba sačekati još 50 posjeta da bi donijeli zaključak. Jevo. To je to. To bi bilo to. A ako gledamo strogo, tačan odgovor trenutno je da, ali bolje bi, ni, ni ovi nešto ni, što su rekli nisu pogriješili, jer su oni vjerojatno po tim podrazumijevali da e, nije statistika još u redu. Tako da dobro pazite, kažem vam, znači vidjeli ste i SEO audit kad smo pravili. Najbitnije je uključiti mozak, povezati stvari, dopisati na pravi mjestima i tako dalje. Ja ne znam koliko vas je otvorilo taj e-mail, a sad ću provjeriti. Ja sam vama svima poslao na e-mail e, onaj SEO audit koji smo radili. Jel? Ja sam vama ga poslao, a oni koji ne dobivaju te obavijesti, nisu to dobili, oni moraju se pretplati, neć ta na ovaj list, na ovu listu, samo da nađem gdje mi je tu smo nekad davno, davno uh, radili. Evo je ovaj link. Znači, krenuli smo 19. marta, družimo se već 41 dan. Evo vam na čat. To bi bilo to. E, hvala vam svima na današnjem učešću. Puno sreće na prijemnom ispitu. Pa se vidimo onda prekustra u sedam sa rezultatima prijemnog ispita. Pa da vidimo koliko je bila korisna ova SEO škola. Koliko ste vi naučili. I jesmo li iskoristili ovo blentavo vrijeme u kojem se trenutno nalazimo na najbolji mogući način. Ili ipak nismo. Hvala vam, ugodnu večer želim.